Ćao i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da podijelim sa vama svoj recept za pravljenje pekmeza od smokava. Prvo da napravim jednu razliku, odnosno za one koji možda ne znaju u čemu se razlikuje džem i pekmez, to je u stvari samo u razmjeri šećera i voća. Dakle, kod pekmeza je vrlo mali udio šećera, a mnogo veći udio voća, a kod džema je to obratno. I također je svojstveno za pekmez da su to mogu da se pronađu komadi voća, dakle nije baš onako kao žele. Thank you.
Thank you.